obzirom da smatram osobno, a i Ministarstvo obrane Bosne i Hercegovine, da je jako bitno na vrijeme spriječiti, znači preventivno djelovati. Mi smo kroz naš centar za obuku za mirovne operacije razvili modul koji će danas između ostaloga biti predstavljen, na koje će biti upućeni svi pripadnici koji su već počeli biti upućivani, koji će sudjelovati u mirovnim misijama. Jednako tako, taj modul će biti prihvatljiv i za pripadnike policijskih snaga Bosne i Hercegovine koji sudjeluju u mirovnim operacijama, jer smatramo da svi oni koji nose uniformu, a sudjeluju u mirovnim operacijama, moraju uveliko doprinositi miru, moraju znati prepoznati seksualno nasilje, moraju znati djelovati i, ako treba, i procesuirati. Mislim da je vrijeme da prekinemo šutnju, ali sve institucije, ne samo u Bosni i Hercegovini, ovdje govorimo o prevenciji seksualnog nasilja u svijetu, globalni je to problem, kad govorimo o Afganistanu, kad govorimo sada o Siriji, o ratovima u Africi, najgori oblik vidova rata, ili bolje rečeno alata koji se sada koristi u ratu, je silovanje. Silovanje, odnosno seksualno nasilje nad ženama, seksualno nasilje nad muškarcima, seksualno nasilje nad djecom i djevojčicama. I mislim da svakako treba pozdraviti ovu inicijativu i mislim da je jako dobro što je i Bosna i Hercegovina na neki način lider u ovome procesu.